Pa evo, došli smo sa pobjednicima sinkovizacije odvozit sa KTM X-Bowom na Red Bull ringu i uživat. Evo, ćemo dobiti šampanjac za poslu. Jedan čekam. Vrlo skučeno. Ovi koji se najviše hvale, oni sigurno neće pobijediti. Plan je oštro, samo oštro i brzo. Fenomenalno, preukočen sam i preuzbuđen, ono, va. Mislim da sam spreman. Okay, in the first corner, try to brake a little bit earlier. Look for your turning in point, clipping point. And now we try to improve everywhere a little bit. Brutalno, kad stisneš gaz do kraja, kako ubrzava, to je nevjerojatno. Odlično, uživo sam. Ovdje poravnjam kad stisne se gaz, baš te zalijepi, neopisivo. Mislim da to nema šansa da negdje osjetiš. Najbolji osjećaj do sada, vozački sigurno. Mogu reći najbolji dan u životu, ono.